Hector Hugh Monroe Saki Robotarnica Odlučeno je da se djeca za nagradu odvezu na pješčanu plažu u Džakbarovu. Nikolas nije trebalo da sudjeluje u ekspediciji, on je bio kažnjen. Tog istog jutra odbio je da pojede svoj tanjur mlijeka s udrobljenim kruhom pod naoko neprihvatljivim obrazloženjem da u njemu pliva žaba. Stariji i pametni ljudi rekli su mu kako je nemoguće da u tanjuru s nijekom pliva žaba i neka ne govori gluposti, ali on je usprko s tome nastavio ponavljati tu nečuvenu glupost opisujući s mnogo pojedinosti izgled i boju navodne žabe. Dramatični trenutak nastupio je kad je ustanovljeno da u Nikolasovom tanjuru s nijekom i kruhom zaista pliva žaba. On osobno ju je u tanjir stavio, pa je smatrao sebe za upućenog u tu stvar. Taj prekršaj, donošenje žabe iz vrta i stavljanje iste u posudu s mlijekom i kruhom, odmah je naravno napuhan preko svake mjere, ali za Nikolasa je u čitavom tom događaju bila najvažnija činjenica što su stariji i pametni ljudi pokazali kako mogu pogriješiti i onda kad su čvrsto uvjereni da su u pravu. Rekli ste kako je nemoguće da u mom tanjuru s pliva žaba, a u mom tanjuru je plivala žaba. Ponavljao je s upornošću iskusnog taktičara koji ne želi napustiti povoljan položaj. I tako su njegov rođak, njegova rodica i potpuno nezanimljivi mlađi brat određeni da tog popodneva odu na plažu Džakborovu, a on je trebalo da ostane kod kuće. Tetka njegovih rođaka, koja je potaknuta samo svojom maštom, bez ikakvih osnova tvrdila da je i njegova tetka. Na brzinu je izmislila ekspediciju Džagborovu kako bi natjerala Nikolasa da sagleda kakvih će uživanja biti po zasluzi lišen zbog svog nepristojnog ponašanja za doručkom. Imala je običaj, kad god bi neko dijete bilo zbog nečega kažnjeno, da improvizira nešto kao svečanost na koju je pristup krivcu bio najstrože zabranjen. Ukoliko bi sva djeca kolektivno nešto skrivila, neočekivano bi im bila saopćena informacija kako je u obližnji grad stigao cirkus. Cirkus s neviđeno bogatim programom i sa bezbroj slonova, koji na žalost za kaznu neće vidjeti, iako je bilo predviđeno da ih tamo povedu još iste večeri. Tetka je očekivala da će niz Nikolasove obraze, kad ekspedicija krene, poteći bar nekoliko suza. Dogodilo se, međutim, da je plakala samo njegova mala rođakinja, jer je ogrebla koljeno dok se penjala u kočiju. Kako je samo zavijela, rekao Nikola sveselo, kad se društvo odvezlo, ne pokazujući ništa od dobrog raspoloženja, kakvu bi odgovaralo prilici. Brzo će ona zaboraviti na to, rekla je suadi sam tetka. Provest će prekrasno popodne, trčeći po onom divnom pjesku. Kako će samo uživati? Bobi neće baš uživati, a neće mnogo ni trčati, rekao je Nikolas uz prigušeno kikotanje. Žuljaju ga cipele, tjesne su mu. Zašto mi nije rekao da ga žuljaju? Upitala je tetka pomalo ljutito. Rekao ti je dva puta, ali ti nisi slušala što govori. Obično nas ne slušaš kad ti govorim o važne stvari. Zabranjujem ti da ideš u vrt s ogrozdima, rekla je tetka mijenjajući temu. Zašto? Pitao je Nikolas. Zato što si kažnjen, rekla je tetka Bahato. Nikolas nije bio sklon da u tome vidi neku logiku. Što se njega osobno tiče, mogao je i kažnjen odlaziti u vrt s ogrozdima. Na licu mu se pojavio izraz prkosa. Tetki je bilo potpuno jasno da je Nikolas čvrsto odlučio da se po svaku cijenu uvuče u vrt s ogrozdima. I to samo zato što sam mu zabranila da tamo ide rekla je sama sebi. U vrt s ogrozdima moglo se ući na dvoja vrata, a kad bi se netko tako sitan kao Nikolas kroz njih provukao, mogao je lako nestati među gustim raslinjem, artičokama, malinama i grmovima ogrozda. Tetka je tog popodneva imala mnogo posla, ali je ipak provela sat dva među cvjetnim lijehama i ukrasnim šibljem, bez potrebe čisteći korov i motreći budnim okom na dvoja vrata što su vodila u zabranjeni raj. Bila je žena bez mnogo mašte, ali je zato posjedovala veliku moć koncentracije. Nikolas je dva, tri puta izišao u prednji vrt s očitom namjerom da se prikrade jednim ili drugim vratima, ali mu ni na trenutak nije uspjelo da promakne budnom tetkinom oku. U stvari, Nikolas uopće nije namjeravao da se vuče u vrt s ogrozdima, ali mu je odgovaralo da tetka misli kako on to želi. To će uvjerenje natjerati da stražari pred vrtom veći dio popodneva. Nakon što je potvrdio i temeljito učvrstio njene sumnje, Nikola se vratio u kuću i brzo počeo sprovoditi u dijelo plan koji je već dugo sazrijevao u njegovoj glavi. Stojeći na stolu u biblioteci, mogao je dohvatiti policu na kojoj je ležao debeo ključ impresivnog izgleda. Njegov je značaj odgovarao njegovom izgledu. Bio je to ključ koji je čuvao od nepoznatih očiju misterije ropotarnice, prostorije u koju su imale pristup samo tetke i slične privilegovane osobe. Nikolas nije imao bog zna kakvog iskustva u guranju ključeva u ključaonice i otključavanju brava, pa je nekoliko dana vježbao ključem u čionice. Nije želio da se previše oslanja na sreću i slučaj. S naporom je okrenuo ključ u bravi, ali ga je okrenuo. Vrata su se otvorila i Nikola se našao na pragu nepoznate zemlje, spram koje su čari vrta s ogrozdima predstavljale sasvim mlaku žitak, zadovoljstvo po sve materijalne naravi. Nikolas je često razmišljao o tome kako izgleda ta ropotarnica, prostorija u koju nipošto nisu smjele zaviriti dječje oči i o kojoj je bilo uzaludno postavljati pitanja jer odgovora nije bilo. I ona se pokazala dostojnom njegovih očekivanja. Prvo, bila je prostrana i slabo osvjetljena. Jedini izvor svjetlosti bio je visok prozor koji je gledao na zabranjeni vrt. Drugo, bila je skladište neviđenog blaga. Navodna tetka spadala je među ljude koji vjeruju da se stvari upotrebom kvare, pa ih radije ostavljaju u vlazi prašini kako bi ih sačuvali. Dijelovi kuće koje je Nikolas najbolje poznavao bili su sumorni i gotovo prazni, a ovdje su ležale gomile prekrasnih stvari tako da nije znao kamo prije da pogleda. Tu je prvo stajala jedna uokvirena tapiserija čija je namjena očito bila da služi kao paravan ispred kamina. Nikolas je u njoj vidio priču koja se kao živa odmotavala pred njegovim očima. Sjeo je na smotane indijske zastroje čije su prekrasne, jarke boje probijale debeli sloj prašine i počeo proučavati sliku na tapiseriji sa svim pojedinostima. Muškarac u lovačkom odjelu iz nekog davno minulog vremena upravo je pogodio strijelom srndaća. To očito nije bio neki naročit pothvat, jer je srndač bio udaljen od lovca svega dva-tri koraka. Prikrasti se kroz gustu vegetaciju prikazanu na slici za cijelo nije bilo teško a dva njegova psa, koji su skakali naprijed željni da se pridruže lovu, bili su po svemu sudeći dresirani da se drže iza lovca, dok ovaj ne odapne strijelu. Taj dio slike bio je jednostavan i zanimljiv na svoj način, ali pitanje je bilo vidi li lovac ono što vidi Nikolas, da četiri vuka trče kroz šumu prema njemu. Vukova je možda bilo i više, ali se nisu svi vidjeli od drveća. U svakom slučaju, bilo je sasvim neizvjesno hoće li se lovac i njegovi psi moći odbraniti ako ih vukovi napadnu. Čovjek je u Tobolcu imao još samo dvije strelice, a mogao je i lako promašiti. O njegovoj vještini i rukovanju lukom znalo se samo to da je kadar pogoditi velikog srdača sa smiješno male udaljenosti. Nikolas je proveo mnogo zlatnih trenutaka razmatrajući mogućnosti daljeg razvoja scene. Bio je sklon pretpostavci da Vukova ima više od četiri i da su se lovac i njegovi psi našli u škripcu. Ali u prostoriji je bilo još divnih i zanimljivih predmeta koji su privukli njegovu pažnju. Bili su tu neobični uvijeni svijećnjaci u obliku zmija i čajnik od porculana u obliku patke, čiji je otvoreni kljun služio za točenje čaja. Kako je bezličan i neugledan prema njemu bio čajnik u dječjoj sobi. Bila je tu i izrezbarena kutija od sandalovog drva puna mirišljave vate, a između slojeva vate ležale su figurice od bronce. Bikovi povijenih leđa, paunovi i vilenjaci, prekrasno izrađeni i kao stvoreni za igru. Manje je obećavala velika četvrtasta knjiga Crni korica. Nikolas je zavirio u nju. Igle, bila je puna ptica naslikanih u boji. Kakvih tu sve ptica nije bilo. U vrtu i na stazama u parku, kad bi išao u šetnju, Nikolas je vidio razne ptice, od kojih su najveće bile svrake i poneki divlji golub. Ovdje su, međutim, bile čaplje i ždralovi, jastrebovi, resasti telegali, raznovojne rode, tetrijebi, ibisi, zlatni fazani, čitava galerija stvorenja o kojima nije ni sanjao da postoje. I dok se divio bojama kineske patke, izmišljajući istodobno priču o njoj, iz vrta s ogrozdima doprove glas nazovi tetke koja je prodorno ponagala njegovo ime njegova dugotrajna odsutnost postala joj je sumnjiva, pa je zaključila da se prebacio preko zida, skrivajući se iza gustog granja Jorgovana. S mjesta se bacila u energičnu, makar i beznadnu potragu za njim, pročešljavajući maline i nasade artičoka. — Nikolas! Nikolas! — vikala je. — Da si s mjesta izišao. Uzalu se skrivaš, gledam te cijelo vrijeme. — bilo je to vjerojatno prvi put nakon 20 godina da se netko osmijehnuo u toj ropotarnici. Konačno je ljutito ponavljanje Nikolasovog imena zamijenio vrisak, nakon koga su slijedili pozivi da netko s mjesta dođe. Nikolas je sklopio knjigu, pažljivo je vratio na njeno mjesto u kutu i stresao na nju malo prašine zgomila je novina koja se nalazila u blizini. Zatim je tiho izašao iz sobe, zaključao vrata i vratio ključ na mjesto gdje ga je našao. Tetka je još uvijek uzvikivala njegovo ime kad je izišao iz kuće u prednji vrt. — Tko me zove? — upitao je. — Ja, stigao je odgovor s druge strane zida. — Zar me nisi čuo? Tražila sam te u vrtu, pa sam pala u cisternu za kišnicu. Na sreću je prazna, ali zidovi su skliski, pa se ne mogu izvući donesi ljestve što stoje ispod trešnje i... Rekli su mi da ne smijem ulaziti u vrt, rekao je Nikolas odlučno. Ja sam ti rekla da ne smiješ, a sad ti kažem da smiješ, javio se glas iz cisterne za kišnicu pomalo nestrpljivo. Tvoj glas ne zvuči kao tetin, napomenuje Nikolas. Možda si ti nečastivi koji me iskušava i nagovara na neposlušnost. Teta mi često govori kako me nečastivi iskušava, a ja mu se ne opirem ovog puta neću popustiti. Ne govori gluposti, glasila je zapovjedi cisterne. Donesi ljestve. A hoću li dobiti džem od jagoda uz čaj? Upitao ju je Nikolas nedužno. Dobit ćeš, naravno, rekla je tetka, istodobno donoseći odluku da Nikolasu ne da ni trunka. Sad sam siguran da si nečastivi, a ne tetka, viknuo je Nikolas pobjedonosno. Kad sam jučer zatražio tete džem od jagoda, rekla je da smo ga potrošili, a ja znam da u ormaru stoje još četiri tegle tog džema. I ti sigurno znaš da je tamo, a ona to ne zna jer mi je rekla da je sav potrošen. O, sotono, kako sam te pročitao! Bilo je zaista sasvim neobično uživanje razgovarati tako s tetkom kao nesčastivim, ali Nikolas je bio svjestan, zahvaljujući dječjoj pronicivosti, da s takvim užicima ne treba pretjerivati. Bučno se udaljio i tek je kuharica, kad je zašla da ubere malo peršuna, izvukla tetku iz cisterne. Čaj je te večeri popijen u mučnoj tišini. Kad su djeca stigla na plažu u Đakbarovu, bila je visoka plima, pa se nisu mogla igrati na pjesku. Na tu okolnost tetka nije računala kad je na brzinu organizirala kaznenu ekspediciju. Tjesne cipele porazno su djelovale na Bobijevo raspoloženje čitavo popodne, pa se teško moglo reći da su se djeca bog zna kako provela. Tetka je utonula u ledenu šutnju, koja se i mogla očekivati od nekoga tko je bez vlastite krivnje izdržao 35 minuta ponižavajućeg boravka u cisterni za kišnicu što se tiče nikolasa i on je šutio jer je imao o čemu razmišljati postoji mogućnost zaključio je da se lovac sa psima izvuče dok vukovi budu proždirali pogođenog srdača